Evo, dobro večer svim slušateljima Radio Centra Poreč. Javljamo se iz Tinjana. Evo, toku je naša manifestacija. Druga manifestacija Lijepog sajma pršuta u Tinjanu, koja se održava još od 2019. ali zbog COVID krize nismo mogli održati dva naša sajma. To nam je drugi sajam, s obzirom da evo, naša općina raste što se tiče po turističkoj posjećenosti i po turističkim noćenjima smo prva općina u središnjoj Istri. Iz tog razloga smo odlučili napraviti ovaj ljetni sajam, osim što imamo znači, i internacionalni sajam pršuta, već 13. po redu koji smo organizirali 2019. Odlučili smo baš za naše turiste koji su na našem području organizirati takvu jednu manifestaciju. Svakako, evo, kroz ova dva dana je proteklo dosta ljudi i mogu se pohvaliti baš turista, što je i pred tendencija znači, da napravimo takav neki sajam baš za ljude koji dolaze izvana u tom ljetnom periodu. To me jako obraduje i svakako drugu godinu ćemo se potruditi još više. Druge godine ićemo na 3 dana na organizaciju samog sajma i svakako potrudit se još više da valoriziramo naš autohtoni proizvod, a to je istarski pršut. S obzirom da evo, tu imamo preko 10 izlagača istarskog pršuta, svakako ćemo druge godine se potruditi da napravimo još veći promociju, još veći sajam i cilj nam je da kroz protekle godine koje nas slijede da napravimo još veću promociju kroz 2-3 sedmice. To nam je nekako onako dugoročni plan i mislim da ćemo to organizirati. Svakako, evo, ako niste posjetili sajam, pozivam vas da večeras nas posjetite naš sajam i da se jako lijepo i ugodno usjedite u našoj općini Tinjana. Hvala. Bila večer, prijatelji moji, ti će izmišljati karte ako nas nima, a vidim da nima nas pola, a pisme naše su. I evo mene, moji ljudi, došao sam vam naći.